temom ove današnje konferencije, to je zapravo sezonska sniženja, kako one izgledaju u drugim europskim zemljama, a kako kod nas. Ja sam napravila jedno reprezentativno istraživanje, odnosno istraživanje na reprezentativnom uzorku, koje je pokazalo da skoro pa 100% naših građana kupuje na sniženjima, znači nekih 98%. Oni boljeg imovinskog statusa kupuju odjeću, bijelu tehniku, obuću i slično, a oni siromašnije naravno hranu. S tim da hrana jasno nema ovo klasično sezonsko sniženje, nego kupuju na rasprodajama. Istraživanje je također pokazalo da preko 90% građana smatra da su sniženja u drugim europskim zemljama puno bolja, što je točno. Dakle, kod nas vrlo rijetko dođe određena haljina ili ne znam, cipele na ispod 10 eura, što recimo je, evo, po mom iskustvu u Belgiji ili u Francuskoj posve izvjesno da će se dogoditi. Također, preko 90% građana smatra da su razočarani kada uđu u trgovinu nakon što su vidjeli one velike oznake, konačni krug sniženja, veliki popust i slično, onda kad uđu unutra vide da to baš i nije tako. Ono što je problematično je što se utvrdilo kroz praksu i kroz istraživanja da trgovci vrlo često varaju na način da oglase određeno sniženje, a da ono to zapravo nije. Odnosno, prikažu da je cijena prije sniženja bila lažno visoka, a tek onda nakon sniženja ispada da se vraćaju na onu cijenu koja je bila i prije normalna. To primijete oni građani koji pikiraju baš neki proizvod da ga čekaju na sniženju i onda recimo on košta, ne znam, sad ću reći primjer, 20 eura. Oni prikažu da je prije sniženja koštao 25 i da je sada snižen na 20, dakle ostali smo na istom. Inspekcije svakako moraju raditi svoj posao i ovakve primjere kažnjavati, međutim ja uvijek koristim svaku priliku i nadam se i kroz medije da možemo educirati naše građane da se i sami bore za sebe, da znaju gdje da se obrate, da znaju svoja prava kako bi se znali za njih i izboriti, jer nije za očekivati da će inspekcije uočiti baš svaki problem koji se nađe na tržištu. A kako trgovačke lance zapravo natjerati da onda se ponašaju kao što se ponašaju u drugim europskim zemljama, jer za to treba vrijeme ili jednostavno potrošači trebamo reći nećemo kupovati dok ne bude? Tu je da sigurno je jedna ta svijest potrošača koju kod nas još, s obzirom da mi nismo tržišno društvo u ovom smislu kako je to na zapadu već desetljećima, odnosno par stotina godina, mi nemamo razvijenu tu svijest jer taj tržišni sistem imamo u zadnjih 30 godina i normalno je da se to sve treba s vremenom i naučiti na način kako funkcionira tržište i kako se potrošači mogu boriti za sebe. No u svakom slučaju mi nastojimo i preko europskih direktiva poboljšati situaciju u svakoj državi članici, pa tako i u Hrvatskoj, tako da ako mi gledamo potrošačka prava u Hrvatskoj, mi jesmo pri dnu Europske unije, ali opet kad se usporedimo sa državama u susjedstvu koje nisu članice Europske unije i nisu dobile sve ove zakone iz Europe koje smo mi dobile, opet smo profitirali u odnosu na ono vrijeme kada nismo bili članice Europske unije. Mi dakle tražimo kroz zakone, već smo dobar dio toga i izglasali. Recimo, evo, ja sam sada u zakonu za koji sam bila zadužena, osnaživanje potrošača u zelenoj tranziciji, to je bila baš moja ideja i to je ugrađeno u sam zakon, tražila da u svakoj trgovini postoji poster na vidnom mjestu na kojem će se uputiti potrošače da imaju pravo na dvogodišnje jamstvo. Znači, vrlo često vidjet ćete kad izložim podatke iz istraživanja, ljudi uopće nisu svjesni da imaju 2 godine obveznog jamstva i evo recimo to je jedna informacija koja je sigurno potrošačima važna. Također pokazalo istraživanje da preko 90% ljudi smatra da trgovci bi trebali biti susretljiviji, da bi ih trebali potrošače educirati. Recimo evo, u jednom europskom istraživanju se pokazalo da četvrtina građana je upućena u to da imaju pravo na 14 dana povrata bez obzira, bez ikakvog objašnjenja. Znači, samo vratite proizvod, dobijete novce nazad.
to dobar dio ljudi, ja bih rekla da je za Hrvatsku čak ta četvrtina možda i preoptimistično, osobno se ne sjećam da sam to negdje vidjela ili čula, mislim, govorimo o online trgovini ovdje. Dakle, imamo silan problem tog nepoznavanja svojih prava i svakako kad potrošači budu bolje znali svoja prava, razvili svijest da se bore za sebe, sigurno da će i trgovci se prilagođavati prema zahtjevima. Trgovci bi trebali imati, znači, na proizvodu najnižu cijenu zadnjih 30 dana kada je nešto na akciji. Znači, vi ste rekli da očito onda varaju, jer to ne drže se svi toga kada ljudi vide da nešto nije uopće sniženo. Tako je. Znači, da. Jednostavno kršate neka pravila. Točno, da. Meni se recimo ljudi često javljaju zbog geoblockinga, da i dalje ne mogu kupiti neki proizvod koji recimo netko u Njemačkoj ili Austriji može kupiti. Mi smo to zakonom zabranili, dakle sva roba koja se nađe na bilo kojem dijelu europskog tržišta se online mora moći kupiti i u Hrvatskoj, međutim neki još uvijek krše taj zakon. E sad, tu je onda taj jedan ples između potrošača, inspekcija, trgovaca, da se takve stvari raščiste i da imamo puno bolju situaciju nego sada. Jel postoje sankcije za takve? Da, naravno, sve je predviđeno, sve su sankcije predviđene, međutim, kad se radi o novom zakonu, primijetila sam da ljudi nekad iz neznanja, osobito kad se radi o malim trgovcima, mali nekakav OPG ili ne znam, nisu svjesni da se nešto promijenilo na tržištu i to je onda zapravo greška, ali nije namjerna. Ovi veliki igrači su problem. I u principu kazne jesu predviđene, ali krše se i dalje jer je očigledno profit iznad svega. Mi u zakonima, moram reći da zakone mijenjamo na način da radimo, odnosno da predviđamo takozvane odvraćajuće kazne. Znači kazne koje će biti toliko visoke da se neće isplatiti varati, jer često je bilo slučajeva, posebno kad se recimo radi o hrani, da proizvođač ili onaj tko je trgovac koji je već varao je imao milijunsku korist, a platio je u tisućama. Nekada kuna, danas eura. Znači mi sada uglavnom kad radimo zakone postotne određujemo kazne. Konkretno evo u ovom što sam spomenula zakonu za koji sam ja bila zadužena 4% godišnjeg prometa. Dakle je kazna za one koji krše. Tako da evo, međutim, evo, kažem, uvijek ima onih koji će još uvijek pokušati loviti u mutnom, nadajući se valjda da ih neće uhvatiti. Ja ću imati još dva pitanja. Jedna je oko krivotvorina. Kako zapravo spriječiti? Gdje smo mi tu u usporedbi sa drugim zemljama? I kako jesu kazne? Jesu li isto odvraćajuće ili nisu baš? Da, tu smo, što se krivotvorina tiče, moram reći da najviše strada tradicionalna industrija. Dakle, vi imate primjera da je, ne znam, nekakav lan u baltičkim zemljama koji je bio njihov baš autohtoni proizvod po kojem su bili poznati, ta industrija potpuno propala zbog krivotvorina. I u Europskoj uniji se sada dosta na tome radi, ali još uvijek nismo iznjedrili zakon. Za sad su to one nekakva nelegislativna izvješća kojima tražimo da se tu stvari mijenjaju, ali nije još, eto, ostaje nešto za sljedeći mandat da se odradi. Krivotvorenje hrane, tu ste ipak napravili određene neke korake, što je konkretno? Tu, ono što je osobito žalosno je da se najviše vara na organskoj hrani, jer je ona najskuplja pa se najbrže zaradi, a organsku hranu često ljudi uzimaju zbog zdravstvenih razloga. Pa ja uvijek kažem da je to dvostruki zločin. S jedne strane varaš potrošača, a s druge strane varaš osobu koja zapravo mora uzimati takvu hranu, jer ne smije uzimati tretiranu hranu pesticidima i slično. Tu smo dakle jako pojačali kontrole. Europska unija je počela imati veće ingerencije, pogotovo kad se uvozi hrana iz trećih zemalja, da olakšamo jedni drugima kako bi saznali ako se nešto dogodi u Poljskoj ili u bilo koje, ne znam, Španjolskoj, bilo gdje, mi u Hrvatskoj ćemo to odmah znati. Također smo predvidjeli odvraćajuće kazne koje su
isto tako postotno određene prema profitu i na taj način zapravo održavamo Europsku uniju na samom vrhu što se tiče kvalitete hrane. Znači, ja još uvijek naravno nisam zadovoljna jer ima tu još puno prostora da se stvari poprave. Međutim, sada imamo daleko manje prijevara, ono konjsko meso u kobasicama umjesto govedine i slično, jer kažem, kazne su tolike da će se malo tko usuditi varati. Znate možda podatak koliko je naplaćeno kazne, koliko je to prošlo? Ne, ali onda ćemo se baciti na bacanje hrane, gdje smo mi tu usporedbi sa drugim zemljama, jer se dalje kod nas previše baca ili se ipak nešto i dobra? Za sad smo dobili precizne podatke, dakle do sada smo baratali aproksimativnim podacima, međutim sada je Europska komisija napravila sistem mjerenja koliko se hrane baca kako bi znali gdje smo i kako bi znali pomičemo li se adekvatno onom cilju koji smo si zadali da do 2030. smanjimo na pola bacanje hrane u odnosu na danas. Hrvatska stoji dosta dobro jer rekla bih da je to sigurno vezano i za imovinsko stanje građana, da ipak malo više prilikom kupovine hrane razmišljaju što im zaista treba, a da se manje povuku za onim kupi dva, dobiješ tri, a treba ti zapravo jedan. I onda se zavuče negdje u stražnu stranu hladnjaka nekakva namirnica i dok ne istekne rok stoji tamo, a onda je već kasno. Jel? Što se toga tiče, dakle, Hrvatska je počela koristiti mogućnosti koje ima Europska unija iz Europskog fonda za socijalni razvoj i u tom smislu, dakle, nama nedostaje transportnih i skladišnih prostora koji će na adekvatan način čuvati hranu da od donatora dođe do onoga tko je u potrebi kao zdrava namirnica, a ne da ispadne da onaj tko je siromašan i nema, jede ono što nitko od nas ne bi jeo. Morali bi vidjeti s ministarstvom detalje koliko je tu sada već, koliko smo odmakli, ali u svakom slučaju u Hrvatskoj su brojke kudi kamo bolje od većine zemalja Europske unije. I još jedna važna stvar, ono što čekamo, ali nikako da se konačno dogodi, s obzirom da se smatra da 10% hrane koja se baca zbog nerazumijevanja razlike oznake upotrijebiti do i najbolje upotrijebiti do, tamo negdje do kraja pretprošle godine je bio rok koji je sama sebi zadala Europska komisija da odredi što ćemo s tim, na koji način ćemo označavati hranu, hoćemo li potpuno izbaciti ovaj najbolje upotrijebiti do ili na neki drugi način. Međutim, evo, ništa se još nije u tom smislu dogodilo i još uvijek ovisimo samo o tome da educiramo građane da ono što piše, da namirnice na kojima piše najbolje upotrijebiti do ne bacaju, nego da ih koriste dokle god im se čine da po izgledu, mirisu su adekvatne. To je riža, to je, ne znam, tjestenina, ono što zaista može dugo stajati. Neke čak u nedogled. Ljudi mi često kažu ono oko himalajske soli. Kaže, stara je 400.000 godina, a Rokio je siječan 2025. Kako to može biti? Jel, tu čak ljudi vide i te neke nelogičnosti. Šećer, sol, to se ne može pokvariti, a postoje ograničenja. Hvala. Hvala.